Kao i u ostatku Hrvatske i u Brodsko-posavskoj županiji, epidemiološka slika već neko vrijeme nije dobra. Na ruku nam navode i županijskog stožera civilne zaštite, ne idu niti okolnosti. Naravno da smo zabrinuti i da očekujemo nažalost i dalje rast incidencije i porast broja zaraženih, jer smo sada u vremenu kada se održavaju pričesti krizme, brojna druga privatna okupljanja koja ne možemo, rekao bih, kontrolirati, osim apelirati na ljude da to ne organiziraju u većim brojevima i sa većim druženjima. Podsjećamo, javna i društvena, ali i privatna okupljanja već duže su vrijeme, točnije od kraja studenog, ograničena, a ista pravila na snazi su i dalje. Na takvim privatnim svečanostima i okupljanjima smije biti najviše 10 osoba iz najviše 2 kućanstva. Nažalost, mnogi to ne poštivaju. Svima je taj dan naravno važan u obitelji, žele ga dostojno proslaviti, ali mislim da je ipak ovo vrijeme kada bi trebali imati odgovornost za širenje virusa, odnosno sprečavanje širenja virusa. Na pitanje zašto su privatna okupljanja problem, iz stožera odgovaraju. Obzirom na velike brojke i velika je mogućnost da se na takvim svečanostima bude neko i zaražen, da dalje proširi, onda to sve generira naravno ono što je posebice teško, to je sve veći broj hospitaliziranih osoba. Gotovo svaki dan neko premine od COVID pozitivnih pacijenata i to je ona konačna i tragična posljedica svih tih okolnosti i događanja. Upravo iz epidemioloških razloga u pojedinim županijama slavlja sakramenata su i odgođena. U fokusu su ponovno mlađi građani. O njima kao o potencijalnim širiteljima zaraze od početka epidemije već se više puta raspravljalo. Vidimo da je virus sada se više pogađa mlađu dobnu populaciju i jedini način je da minimiziramo te kontakte, minimiziramo druženja kako bismo uz naravno cijepljenje koje se u narednom razdoblju očekuje značajno brže i sa većim obuhvatom na neki način obuzdali dalje širenje koronavirusa. U dijelu škola u Brodsko-posavskoj županiji od ovoga je tjedna pa do kraja sljedećeg nastava ponovno organizirana po modelu C, odnosno kao online nastava. Gotovo kao i većini svih županija, i to viši razredi osnovnih škola i prva tri razreda srednjih škola, dakle osim maturanata i ovih malih, svi idu na online nastavu. Vjerujemo da će to na neki način barem malo pridonijeti minimiziranju tih kontakata između mladih, a posljedično povoljno utjecati i na epidemiološku situaciju.